Ja sam Krešimir Galović, povjesničar umjetnosti. Inače se bavim proučavanjem hrvatske moderne, a jedna od mojih specijalnosti je proučavanje povijesti, izgradnje i urbanizma grada Zagreba. Danas će uslijediti jedna kraća, nazovimo pod navodnicima, šetnja kroz našu prekrasnu Ilicu i govorit ćemo o njenom povijesnom razvoju praktički od negdje 18. stoljeća pa sve do 21. stoljeća. Inače, Ilica je jedan vrlo zanimljiv specifikum, naime ona prati kompletno razvoj grada Zagreba doslovce od 18. stoljeća pa sve do današnjih dana. Naime, šećući kroz nju možemo vidjeti kuće koje su građene i 1790-ih, ali one na početku 21. stoljeća. Stoga možemo reći da je Ilica jedan specifikum, odnosno zrcalo razvoja arhitektonsko-urbanističkog razvoja grada Zagreba. Nakon što smo se prošetali Ilicom, danas ću održati jedno predavanje gdje ćemo vidjeti malo konkretnije i na starim fotografijama i na starim iličkim planovima kako se ta Ilica razvijala. I ne samo što ćemo vidjeti znači povijesni razvoj Ilice, već ćemo ukazati na neke probleme, ali i mogućnosti prenamjene i revitalizacije Ilice. A Ilica je kao ulica, znači sa svojim kućama, sa svojim velikim dvorištima i naravno sa svima onima koji ovdje žive, stanarima, jedan ogroman resurs.